Iz katekizma Katoličke crkve broj 484. Navještenjem Mariji započinje punina vremena, to jest ispunjenje obećanja i priprava. Marija je pozvana da začne onoga u kojem će prebivati tjelesno sva punina božanstva. Boži odgovor na njezin upit kako će to biti kad ja muža ne poznajem, dan je snagom duha. Duh sveti sići će na te. Isus je povezan s Duhom Svetim već od prvog trenutka svoga života u vremenu, kako spominje nicejsko carigradsko vjerovanje. Vjera crkve o tom tajstvu temelji se na Božjoj riječi. Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjega osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto, Sin Božji. A Josipu je rečeno, što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Zahvaljujući izravnom zahvatu Duha Svetoga, u utjelovljenju se ostvaruje najviša milost. Milost sjedinjenja ljudske naravi s osobom riječi. To je sjedinjenje izvor svake druge milosti, kako tumači Sveti Toma. Sveti Luka tvrdi da Duh Sveti silazi kao sila odozgo na Mariju, koja će tom silom biti osjenjena. Iz Staroga Zavjeta znamo da svaki put kada Bog odluči probuditi život, On djeluje silom svoga stvarateljskog daha. To vrijedi za svako živo biće, do te mjere da kad bi Bog dah svoj u se povukao, kad bi čitav svoj duh k sebi vratio, sva bića, to jest svako ljudsko biće, bi odjednom izdahnula i u prah bi se pretvorio čovjek. Bog po svom duhu djeluje nadasve u trenucima u kojima Izrael spoznaje da je nemoćan ponovno se uzdignuti samo svojim silama. Djevičansko Isusovo začeće vrhunsko je djelo što ga je Duh Sveti izveo u povijesti spasenja.